Sada uživo do Vašingtona, Ivica Puljić sve prati. Dakle, očekuje se Ivica obraćanje premijera Izraela, članovima oba doma Američkog kongresa. Što možemo da očekujemo od ovog obraćanja? Kakve su opšte reakcije predstavnika obje stranke na posjetu i koje vidjeli smo prate i protesti? Pa on je upravo ušao u salu gdje će se obratiti članovima oba doma Američkog kongresa, dakle i zastupničkog doma i senata. Dočekan je ovacijama od jednog dijela današnje publike u kongresu, to su republikanci koji su ga pozvali. On je došao na poziv Mikea Johnsona, koji je prvi čovjek kongresa, koji je republikanac, a dosta demokratskih zakonodavaca i senata i zastupničkog doma, njih vjerojatno stotinjak neće biti, zapravo nije u ovoj sali, ne žele biti u sali dok u kongresu, dok Netanjahu bude govorio. On ima dva cilja, vjerojatno, s ovim. Jedan cilj je da osigura svoju poziciju kod kuće, gdje stotina tisuća Izraelaca gotovo svaki dan izražavaju nezadovoljstvo načinom na koji on vodi cijelu ovu tešku jednu situaciju, uništavajući Gazu, isto tako nije u mogućnosti osloboditi taoce. Većina Izraelaca je vrlo nezadovoljna. Danas smo vidjeli da je mnogo Amerikanaca je nezadovoljno s njim, ali isto tako i s američkom politikom prema Gazi. Ja sam jutros bio na tim prosjedima. Riječ je uglavnom o mladim ljudima koji kažu da je predsjednik Biden i da su u kongresu zapravo nešto vrlo slično Bidenu kada je u pitanju Gaza. Kaže da su oni suučesnici u genocidu nad stanovnicima Gaze. Bilo je dosta mirno jutro zbog nekih velikih problema. Bilo je uhićenja, ali to je normalno. Sve mirno do možda prije nekih pola sata kada je bilo nekih koškanja između policije i prosjednika. Vidjet ćemo, ima i prosjednika s druge strane koji podržavaju Netanjahu. Sve u svemu, on slavodobno ulazi u kongres. Dakle, jedan od ciljeva je kod kuće da na neki način osigura svoju poziciju. A drugi cilj mu je zapravo da ovdje osramoti predsjednika Bidena i njegovu administraciju ovdje kod kuće, dakle u Sjedinjenim Američkim Državama, jer gospodin Biden se žestoko suprotstavio Netanjahu u nekoliko situacija, osobito kada je u pitanju korištenje sile, iako nije prekinuo velikim slučajima dotok oružja Izraelu, jesu nešto prekinuli da zaustavili, ali ne sve. Ovo podsjeća na situaciju iz 2015. kada je Netanjahu se obratio isto tako u kongresu, kada je Barack Obama bio predsjednik, a svi su republikanci htjeli osramotiti Obamu, pa su imali mnogo veće ovacije i slavljenje Netanjahua nego što su ikada imali za predsjednika Obamu. No, ovo ujedno govori o jednoj vrsti degradacije američke demokracije, jer čovjek koji je osumnjičen za ratne zločine govori i ima ovacije u Američkom kongresu, što je doista nezamislivo za demokratske zemlje. Možete zamisliti da ovako sada dođe Vladimir Putin, možda bi on dobio ovacije. Ja ne vidim neku veliku razliku između toga hoće li govoriti Netanjahu ili Putin u Američkom kongresu. I ne samo da ja tako mislim kao građanin ove zemlje i kao novina, to misle na milijuni i milijuni Amerikanaca. Inače, ovdje je veliko osiguranje zbog Netanjahua, blokirani su čitavi dijelovi grada. Mnogi stanovnici glavnog američkog grada su ogorčeni zbog toga i kažu mi to plaćamo od naših poreza, od našeg novca za savezni porez i jednostavno ne možemo se normalno kretati ovdje po gradu i to sve zbog čovjeka koji je ga optužio za ratne zločine. Treba reći da će se večeras obratiti naciji američki predsjednik Joe Biden, koji će govoriti o tome zbog čega se odlučio dakle, prekinuti svoju kandidaturu za predsjedničke izbore. Sutra bi se on trebao sastati s Netanjahuom, a odvojeno se s njim treba sastati i Kamala Harris, koja je sada vodeća demokratkinja za predsjedničke izbore, koja nije ovdje u kongresu, ona je u Indijani. Ovdje u kongresu nisu ni Nancy Pelosi, ni Bernie Sanders, ni Alejandra Ocasio-Cortez, ni mnogi drugi demokratski zakonodavci. Dakle, to je trenutačna situacija ovdje u Washingtonu. Vidjet ćemo šta će iz svega ovoga izaći. Uživo smo dakle u Washingtonu. Ivice, hvala ti puno. Vidjeli smo uživo sliku iz kongresa gdje se obraća Benjamin Netanjahu.